Nastavljam gdje sam napravila prekid na videu i gradim sljedeću nijansu tako što uzimam još boje i u potpunosti miješam. Sa prethodnom, znači uvijek u istom ovom otvoru pravite sljedeću nijansu. Dakle, kad ste potpuno izmiješali, dodajete sljedeće nijanse i ovako iscrtavate, to jest islikavate crtež. Sljedeća, znači, dodat ću malo vode i sada zgrabit ću još ove smeđe da se vidi znatna razlika. Vidite? Naravno da vidite, zato se i zove video, da biste to vidjeli. Ja sam sad već negdje na sredini, ovo je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nijansa. Poslije ove nijanse neću više praviti boju u otvoru gdje mi je bila bijela, nego ću praviti boju ovdje samo gdje mi je smeđa. Znači sad u potpunosti se ulazim u smeđu i zahvatam smeđi. I pravim još tamniju nijansu. I slikam još tamniju nijansu. Ovo će dakle biti deveta nijansa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pardon. I još ću sada da napravim još tamniju. To će znači biti 11. nijansa. Vidite kako još uvijek ima malo svijetli unutar kista. Tu treba istjerati da biste dobili čistu boju. Pogledajte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i konačno uzet ćete čistu smeđu ovako, znači ovo što je ostalo čista smeđa, ili možete dodati iz tube čistu smeđu da se baš vidi razlika. Znači ovako malo, možete potpuno oprati kist i izraditi čistu smeđu s malo vode. I tu će biti čista ova smeđa i vučete tu 12. nijansu. I sad tu gdje se spajaju boje, to lijepo islikati, lijepo popuniti. Možete uzeti i manji kist. E šta sad radim dalje kada dođem do čiste smeđi? Onda se vraćam ponovo u svjetlije nijanse. Dakle, ovdje sada ponovo mogu uzeti
ovu malo svjetliju nijansu, ovu koju sam ranije imala i nastavljam slikati. Zašto se ovo zove, dakle, vježbanje? To je vježbanje, to nije nikakav crtež, nego prosto pokušavamo pravilno miješati boju i zadatak će biti gotov kada kompletan crtež ispunite nijansama. Ako želite visoku ocjenu, izgradit ćete 10 do 12 nijansi. Ako vam se baš nešto eto, ne da, možete izgraditi 6 do 8 nijansi i sve tako. Prolaznu ocjenu će dobiti onaj koji izgradi bar 5 nijansi. A ako ne uspijete nikako, shvatit ću da se niste ni potrudili. Eto, to je sve za danas. Hvala lijepo.